Najbolju svjetsku tekvandoašicu Anu Zaninović primio je splitsko-dalmatinski župan Ante Sanader. Tajna uspjeha je da tajne nema, malo talenta i puno rade od ricanja, kazala je Splitsko-Dalmatinskom županu Anti Sanaderu najbolja svjetska tekvandoašica splićanka Ana Zaninović koju župan je priličan upriličen prijam. Evo čuli smo da, da smo ljudi koji rade očito dobar, imaju rezultat jer je ovakav uspjeh, ali to nije naš uspjeh ni približno, da nije bilo vrijednosti rada, maljivo treniranja, a i očito talenta, ne bi bilo ovakvog uspjeha. Nama ostaje samo biti zadovoljan i još jedan dokaz da je Dalmacija i Split centar svjetskih talenata. I njen rezultat, a posebno očuli ste rezultat kluba koji je mladi klub, mladi trener, najuspješniji ovdje, najbrojniji u Splitu, u našoj županiji, a i u Hrvatskoj vodeći i to je moralo rezultirati ovako dobrim uspjehom. Županiji ostane, evo, pokrit troškove, čuli smo danas ovog odlaska na svjetsko prvenstvo i ona to nagradu sigurno kao najbolja sportašica u Županiji uz te najbolje sportaše što dajemo na kraju godine i morat ćemo spobriniti za ostalo praćenje što im treba jer za ovakav dragulj sigurno treba imati i razumijevanja i ovo, treba potporu. Čestitavši je na velikom uspjehu, Župan je obećao kako će županija nastaviti pratiti i njezini rad, te rad njezine sestre Blizanke Lucije koja je evropska prvakinja u tome sportu, rad njihovog matičnog kluba Marijan, te kako će županija platiti dio troškova odlaska na svjetsko prvenstvo u Koreju, zbog čega su Sana i Lucija Zaninović te njihov trener Toni Tomas morali i zadužiti. Da, naravno da mi puno znači meni i generacijama koje dolaze da naravno slijede imene i da znaju da mogu to stvari, da to nije nemoguće. Ovaj, puno mi znači u životu, drago mi je što je grad i Županija iza nas, što nam pomažu uvijek što su tu, tu uz nas i kad je najteže što su bili uz nas i što su nam pomagali. E, presretna sam jednostavno radi te zlatne medalje, naravno nije gotovo, sam je čekao i u kvalifikacije za Olimpijadu, tako da za mjesec i pol dana nema odmora, nema slavlja, to se tek očekuje nakon toga. Podsjeti Ana Zaninović je u Koreji na putu do zlatne medalje svladala protivnice iz Kine, Tajvana, Španjolske, Irana, Koreji i Maroka na natjecanju na kojem je sudjelovala 149 zemalja. U kategoriji Jane Zaninović do 53 kg natjecalo se 60 predstavnica. Njezin put do svjetske krune bio je trnovit prije četiri godine, Ana je bila druga na svjetskom prvenstvu da bi se potom teško ozlijedila, a te s treninga i natjecanje izbivala cijelu godinu. Za nju je ovo ističe trener Toni Tomas izniman uspjeh i to ne samo u natjecateljskom smislu. No Zanu Zaninović nema predaha, slijede pripreme za svjetske kvalifikacije za olimpijske igre koje će se 2012. godine održati u Londonu. Taekwondo je jedna od najbrojnijih sportskih federacija. Nakon nogometa to je neomiljeni sport kod Spličana. Naime, u Splitu se Taekwondo bavi 2000 djece i mladih. U Hrvatskoj je 124 tekvando kluba, a u Splitu ih je 8. A upravo je matični klub Ane i Lucije Zaninović, klub marijan najveći. To je najmlađi hrvatski tekvando klub i broji 600 članova na 7 lokacija u Splitu.